Od početka postojanja Hrvatske države sudjelujem na izborima, bilo parlamentarnim, bilo predsjedničkim, i doista mogu reći da se ne mogu sjetiti da sam ikada izašla na izbore glasajući za nekoga, nego nažalost uglavnom i u principu uvijek protiv. Ovo je prvi puta da u kandidatu za novog gradonačelnika grada Zagreba prepoznajem sve one kvalitete koje garantiraju promjenu koje su ovome gradu sada potrebnije no ikada. Zašto imam brkove? Ovo je skup žene podržavaju ženu, ali inače nisam sklona misliti da žene treba podržavati samo zato što su žene. I bez obzira što je Sandra Švaljek 200% žena u svom stilu, u svom rafinmanu, u svom načinu na koji na suptilan sebi svojstven način pristupa rješavanju problema, nego u njoj prepoznajem i onu jaku mušku stranu. Ja duboko vjerujem da je muška strana Sandra Švaljek dovoljno jaka, čak možda i jača, da sve probleme nagomilane u gradu Zagrebu riješi ne na način bahatosti i samovolje kako se to radilo do sada, nego na način kulturan, civilizirani, europejski, i što je najvažnije od svega, priklanjam se podršci kandidature gospođe Sandre Švaljek za gradonačelnika zbog toga što ne samo zbog intuicije koja mi govori da je ona pravi kandidat, nego zbog toga što je jedina od svih kandidata imala priliku u 6 mjeseci pokazati, dokazati i dijelima nas uvjeriti da zna kako treba napraviti promjenu u gradu Zagrebu i kako treba ovaj grad voditi. Bez zakulisnih radnji, otvoreno i po zakonu.